Uz voće i povrće te mlijeko i mliječne proizvode u jelovnike u školama planira se uvesti i riba. Prijedlog stiže iz Ministarstva poljoprivrede koje je u novi program za ribarstvo i akvakulturu Republike Hrvatske za programsko razdoblje 2021-2027 uvrstilo financiranje uključivanja domaćih proizvoda ribarstva i akvakulture u prehranu djece u odgojno-obrazovnim ustanovama. Cilj je, kako se navodi u priopćenju ministarstva, da se ovi proizvodi u budućnosti što više koriste u prehrani djece i postanu značajan dio njihovih zdravih obroka, te da se promoviraju i potiču lokalni proizvođači i konzumacija domaćih proizvoda. Osim promicanja uravnotežene prehrane i zdravih prehrambenih navika djece u odgojno-obrazovnim ustanovama, potpora ovim aktivnostima ima za cilj i dodatno ojačati hrvatski sektor ribarstva i akvakulture, prvenstveno tržište proizvoda ribarstva i akvakulture, čime će se doprinijeti poboljšanju distribucije domaćih proizvoda i očuvanju radnih mjesta u ribarstvu i akvakulturi. Kako se još uvijek radi o prijedlogu mjere potpore kroz novi program, daljnje aktivnosti i uključivanje relevantnih dionika predviđeno je u sljedećem razdoblju nakon odobrenja programa od strane Europske komisije.